Nakon Bebrine, Slavonskog Šamca i Oprisavaca, energetska obnova škole provešće se i u Velikoj Kopanici. Dobra vijest za nešto manje od 300 učenika osnovne škole Ivan Filipović i njezine djelatnike koje bi nakon ljetnih praznika trebala dočekati obnovljena škola. Vrijednost radova je 2 milijuna i 300 tisuća kuna. Obnavlja se znači, vanjska ovojnica, stolarija, krov, ventili energetski, tako da u biti uštede je 71% po projektantima. Sve bi se to trebalo obaviti u roku od 4 mjeseca. Radovi su već započeli sa proizvodnjom PVC stolarije. Nadamo se kroz nekih 15-20 dana da će krenuti montaža stolarijom, onak idemo sa fasadom, završnim radovima i 20 ljudi će raditi na školi, to ćemo u roku napraviti. A u školi će se nakon toga ostvarivati veća ušteda energije te podići standardi u kojima će se odvijati nastava. Učenici i djelatnici posebno se nadaju da će se riješiti jedan veliki problem s kojim se već dugo bore. U svakom slučaju očekujemo puno bolje uvjete i sad posebno u ljetnim razdoblju je velik problem vrućina, posebno u ovom južnom dijelu. Tako da ćemo energetskom obnovom, znači koja podrazumijeva ugradnju stolarije, plastične zamjene kompletno, znači otvora koje do sad nisu zamijenjeni, ide termoizolacija, kvalitetna stropovi i naravno vanjska fasada i posebno sjenila sa južne strane. Tako da očekujemo da će biti puno godnije ljeti, a zimi ušteda energije. A upravo to obećava i izvođač radova. To će biti riješeno da sa ovim profilima, novim ili njemačkim, što radimo, troslena stakla idu, lovi, premazi, tako da je ušteda jako velika i na grijanju i na hlađenju. Riječ je, kako navode i županije, o pametnom korištenju europskih sredstava koje će koristiti cijeloj zajednici. Mi moramo graditi budućnost na ostanku, moramo osigurati uvjete primjerene današnjim standardima i za djecu koja se ovdje školuje, ali naravno i za djelatnike koji ovdje rade. Ja vjerujem da će jednog dana prestati iseljavanje i kako sam već rekao, budućnost moramo graditi na ostanku, a ne na odlasku. Zato se i trudimo da doista naše škole, naše bolnice u stvari dovedemo u takvo stanje koje je primjereno današnjim uvjetima života. Zato je zbog investicije zadovoljna i općina Velika Kopanica. Suočeni smo sa svakodnevnim iseljavanjem iz naše mjesta, jer evo moramo na neki način zadržati mlade ovdje u našoj općini i stvoriti uvjete prije svega da budu zaista one standardi kakvi zaslužuju svako dijete. Ovo nije prvo ulaganje i prva obnova koja je Brodsko-posavska županija provela u školi. Dio stolarije već je promijenjen pa će i radova biti manje. Nastava zbog toga, poručuju i županije, neće ispaštati. S obzirom na postojeći početak radova, biti će potrebno sa ravnateljima škola organizirati nastavu. Do sada u realizaciji radova energetske obnove nismo imali poteškoća, niti značajnih preseljavanja naših učenika, tako da vjerujemo da će ova energetska obnova u tom smislu dakle proteći i sa ovim ciklusom energetske obnove. Nakon ovih radova u školi Ivan Filipović trebali bi se obnoviti još samo vodoinstalacije i sanitarni čvorovi, a ova 40 godina stara škola opet bi bila kao nova.